Sljedeći nam iz Republike Hrvatske, iz Starih Jankovaca, dolazi hvala lijepa gostima iz Kuće Gore. Iz našeg susjedstva, tu iz Dalmacije, Rogotina, dolazi nam kulturno-umjetničko društvo Marko Markota Rogotin. Kulturno-umjetničko društvo Marko Markota nastao 2001. godine. Danas kulturno-umjetničko društvo čini 60-ak članova, djece i odraslih. Nastupao je na raznim festivalima i manifestacijama, a neke od njih su Vinkovačke jeseni, Đakovački vezovi, Brodsko kolo. Svake godine u rujnu se u Rogotinu održava koncert u čast preminulom članu čije ime nosi samo kulturno-umjetničko društvo. U Čeljevu će se predstaviti plesom i pjesmom Mažurka. Pozdravimo ih!